Evo ga. Znači, napravila sam pločicu od gline. Sad ćemo ju malo samo poravnati da nema neravnine. Znači, u principu uvijek isto. Nema preskakivanja. Malo s jedne strane, malo s druge strane. Napravila sam dvije, jednu veću, jednu manju. Ovo mi je zapravo ispalo malo preširoko, ali nema veze, ja ću sad na ovoj našoj zdjelici upotrijebiti ovu manju. Eto ga. To je to. Znači, zdjelica. Označili si jesmo gdje nam treba biti nogica. Grebanje. Znači, isto vrijedi kao i onda kad smo radili zdjelicu od trakica. Ne se bojat zagrebat. Jer praktički će nam sad ova naša nogica, ja ju zovem nogica, ali to će biti u principu jedan mali stalak. Da kad bude gotovo da izgleda onako kao server nam, ne znam, za voće, za bombone, za sitnu lovu ako ju imate i tako to. Znači, grebanje. Gospodin Šliker. Isto onako debelo. Ne se bojati. Kupite si ovako malo kolo, evo vidite koliko je to kod okruglih stvari zapravo praktično. Jer ne morate vi stalno rukama pomicati. Nego imate kolo, pa je to onda puno jednostavnije. Tako. Znači, to je šliker. To je šliker. I sada. Znači, ja ću probati sada prije nego što ju položim. Ovako si malo kao napraviti nekakvu okruglu, koliko toliko okruglu formu, jel? Položit ću na vanjsku stranu, jer sad ju tako i onako moram namjestiti na mjesto na koje ovoga sam predvidjela da ona ide, znači stisnut ću da mi stoji. S obzirom da imam zacrtano od ranije, znači samo ću pomicati sad po toj crti, evo ovako, se vidi. I stiskat ću lagano tu moju nogicu prema dole. S ove strane. Osjetit ćete isto tako pod rukom kad vam se prilijepi glina. Znači, to je točno jedan moment kada skužite da je to, da se prilijepilo. Evo ga. Molim, baš i nije ta pločica nekak ravno ispala, ali nema veze, posjećemo to, ovoga, vidite, tu je malo, ovaj kraj je višlji u odnosu na ovaj drugi kraj. Šta se sad događa? Znači, sad je jedan moment. Znači, da bi mi sad prilijepili to, moramo rezati stranice konusno. Znači, ovu stranu ovdje, vama, znači meni lijevu, vama valjda desnu ili kako, moramo odrezati na koso. Evo ovako. Da iskonstruiramo praktički bridove koje ćemo poslije onda stisnuti. Malo mi je to sad nezgodno ovako, ali dobro, probat ćemo, evo ga. Znači, samo na koso, ne ravan rez, nego kosi rez. Sad će vam biti jasnije kad ovdje budem rezala ovu stranu. Znači, ako mi ova strana ovako, ova desna strana mi mora biti u kontrasmjeru odrezana, ne bi li ih onda poslije mogla jednostavno, znači, samo prilijepiti. Ovo moram još malo zakositi, ali se moram okrenuti ovako prema sebi. Tako, još ću malo skinuti. Ne previše, jer kao što smo rekli, višak uvijek možemo sa alatom. Znači, šta, ovu ćemo sad, znači, odrezati ovako. Evo ga, sad smo dobili dvije kontrakosine, nazovimo to tako.
Ovo malo izvučemo opet van. Ugrebemo. Ja mislim da se vidi, vidi se. Ne moram se sad ići da vidim gdje mi je kamera. Znači tako. Ovu stranu isto. Tu sad ne treba puno, dovoljno je malo. Evo ga. I sad ćemo jednostavno te dvije kosine, jednostavno ćemo ih prilijepiti. Evo ga. Tada! Onaj moment koji nam treba, jel? Znači šliker da nam iscuri van. Jer šta se događa u tom spajanju? Znači to sam htjela reći i prošli put. Glina ne radi ništa drugo nego ovo. Znači u materijalu kad bi sad mi mogli tu napraviti nekakav presjek, to izgleda ovako. U svakom tom spoju gdje se naše stranice, znači u ovom slučaju na nogicama stranice, spajaju i mi sad ovdje stavimo šliker, šliker ulazi u ovu pukotinu. I kako mi spojimo stranice, guramo šliker unutra i praktički zapunjavamo spoj. I ovo se dešava zapravo u samom materijalu. Ok, ja ću sad ovo ovako ostaviti. Malo ću samo potapkati od ozgora, zato da ne moram to poslije rezati. Samim time ću stisnuti malo nogicu još prema dole, znači na ovom spoju gdje smo stavljali šlikera, ona će se još bolje prilijepiti, ne jako, ne naglim pokretima, znači nego ovako lupkanjem. Ovaj dio ću vratiti natrag unutra. Ovdje mi je jedna mala rupica, evo tu ću još malo zapuniti. Šta ja radim? Znači, sad u ovom trenutku, evo ovako još to malo popravimo, znači što smo sad uredniji, bit će poslije manje posla i bit će ljepše urednije sve skupa. E sad ovako, imamo taj unutarnji spoj, znači njega isto, samo tu da sad ne ulazim s prstom, drveni alat i lagano zaravnamo. Uvijek u kontrasmjeru, znači ako vam je sad ovaj spoj, meni je bila ova strana preko ove strane, znači vidjela sam više ovu stranu spoja nego ovu stranu spoja. Sad sam već poravnala, ne znam da li će se vidjeti. Znači ja sam tjerala, ajmo reći, u kontrasmjeru, ne bi li taj spoj koji sam vidjela još više razvukla. Evo ga ovako. I naravno poravnala. Ovdje ko što se vidi unutra ima šlikera, to je dobro, ima ga izvana. E sad ovako, što ću ja napraviti? Ja ću sad ovdje na ovim rubovima, na spojevima, još ovako malo dodati, jer ovdje su mi nekakvi, ajmo reći, veliki rezovi. Jednostavno ću s kistom nagurat šliker unutra. Poslije ću ga tako i onako pobrisati, to se ništa neće vidjeti. Ali ću biti 100% sigurno da mi se nogica spojila sa zdjelicom. Znači ovako. Ovako skinem i samo s kistom. Uguram unutra jednostavno, prođem s kistom i uguram unutra. Zašto? Sad kad to stavim opet malo prosušit, ja ću moći to sa spužvicom onda skroz izbrisati. Ti se spojevi, neću reći neće vidjet, ali skoro pa neće vidjet, znači bit će mi full uredno. Ista stvar iznutra, znači predmet nam mora biti uredan sa svih strana, znači ne samo s one strane koju mi gledamo, nego i iznutra ili odozdola eventualno. Ista stvar. Ovo smo poravnali. Uzmem malo šlikera. Ne znam, to vam sad ne mogu, neću vam moći pokazati točno kako izgleda, ali ajmo probati ovako. Evo, znači taj dio ću isto, kao kad smo radili trakice, znači sve to moramo lijepo zalijepiti, znači skroz da nam se, neću reći skroz da nam se ne vide spojevi, ali mora biti
Mora biti ravno, mora biti zaravno to. Evo ga. Ne trebamo sad ništa previše, sad je to još sve skupa dosta friško. Isto ćemo ostaviti sad malo da se prosuši. I onda u principu ono završno brisanje i odlaganje na stelažu za sušenje i to je naša zdjelica. Nisam valjda otišla predaleko u kameru, eto, to ću sad staviti sa strane, ću odložiti. Idemo na onu drugu, a da nam se ne presuši. A ovo brisanje onda u sljedećem videu.